ne znam šta se dešava, jel nestaje vode ili... Dobro jutro svima. Evo nas na putu za križ, sada je 7:42. Idemo prat pasažu na Prtiću, ima dobrih 600 kvadrata, dva dana posla. Sa općinom Križ smo već surađivali, znači spravo se spomenik, taj dan je bio jako vjetrovit i općina je tu omogućila kran, znači koji me digo gore i svaka čast dečkima ono što su po tom vjetru uspjeli, jer stvarno je bilo nevjerovatno koliko je puhalo pred samo Oluju. Tamo bi nas trebao dočekat, znači, kod vrtića domar, gospodin Ibrahim. On će nam uključat pokazat gdje je voda, znači to je sve što meni treba. Kad dođemo, vjerovatno ću ući tamo iza na zadnju stranu kroz park. I od tamo sve riješiti. To je rješavati danas, ali danas je sutra. Ništa, vidimo se tamo.
Znači, komplet sam i završio i ovo stepenište sam malo sredio. Rast, komplet u krug, gdje su mi vrata. Ne mogu tom stranu. Svi su ošli, prijedno. Možda... sat vremena. To. Ovo su bili, nisu bili tak strašni dijelovi. Tako da. Onaj gore dio ima tamo, na tamo gore jedan, tam sam isto, tamo ima i taj se proteže skoro pred cijelo krova. Ova strana je bila kaos. Tu je ovaj kraj. To je to. Odraditi pa izbaciti video. Ovo je gotovo.